Da je najveća naša bila pobjeda, da smo pobjedili što su nas oni ponizili previše. Ja mislim, imam utisak i mi smo razgovarali inače, da su oni imali osjećaj da mogu šetati u Sarajevu kad hoće. I to je zaprka. Naše neprijatelje ne vezuje ništa osim želje da nas unište. O čovječe, stani, ovdje leže oni. Skini kapu s glave, njima se pokloni. Zastani malo, selam nazovi, fatihom dovi. Ili na svoj način kako ti hoćeš, ovdje se Bogu pomoli. Zaborav prijeti da poput snijega istinu skrije sad nakon svega. Prljavo, crno što nije čisto, zar kao bijelo da bude isto. O čovječe, stani, ovdje leže oni, hrabri sarajevski borci. Sarajevo dušmanima ne dadoše, bosanski dobrovoljci. Svi tvoji šehidi šalju ti amanet, nemoj nama Bosno predavati rahmet. Ako budeš snena kao što si bila, ako se zauvijek nisi probudila,